Dragi učenici, dobar dan. Ja sam Katarina i danas ćemo raditi prvi dio jezičnog dijela mature s ljetnog roka 2019. U prvom pitanju od vas se traži znanje č i ć. Primijetite da su sve ove riječi, sve podcrtane riječi pridjevi. Znate da je jedan od nastavaka za tvorbu pridjeva nastavak čki. Stoga automatski b i d nisu točni odgovori. Dalje se pitajte od koje riječi nastala ova riječ. Dakle, riječ početnička je nastala od imenice početnik, to je glagola početi i u njoj mora ostati č. Riječ plaćenička je nastala od imenice plaćenik, to je glagola platiti. Sjetite se da t plus j daju ć, a k plus j daju č, da je to glasna promjena jotacija. I to znači da je riječ plaćenička točna i da je C točan odgovor. Sljedeće pitanje traži znanje ije i je. Ponovno se pitajte od koje riječi nastala ova riječ. Dakle, pridjev povijesni je nastao od imenice povijest i u njemu ije ostaje. Pridjev ocijenjen je nastao od glagola cijeniti i u njemu također ostaje ije. Pridjev pripovjednih je nastao od glagola pripovjedati, ali u njemu se ije krati. Ije, međutim, ostaje u prezentu u svim licima, kao i u imenici pripovjetka, ali se krati u genitivu množine te imenice, kao što se krati u riječi pripovjedač. Zapamtite ove riječi jer će vam vjerojatno trebati za esej. Što se tiče zadnjeg odgovora, stavite taj izraz u nominativ i vidjet ćete da glasi prvi dio romana. I onda se sjetite da riječ koja u nominativu glasi dio, u lokativu mora glasiti dijelu jer je dio element cjeline, a dijelo i u genitivu dijela, dakle sa je, je rezultat rada, poput književnog dijela, što će vam isto trebati za esej. Ova je riječ dobra za ponavljanje glasovnih promjena. Njoj se prvo dogodila alternacija i u ije, a zatim vokalizacija. Općenito što se tiče ije i je, tu postoji jako puno pravila za koje iskreno mislim da nema smisla učiti. Jer i ta pravila imaju svoje iznimke, koje imaju svoje bebe iznimke, tako da se ne trebate time opterećivati. Općenito mislim da se pravopis najbolje uči vježbanjem, dakle što više primjera prođete, to ćete bolje znati. Zato se u svakom razredu ponavljao je, č i ć i slično. Dakle, C je točan odgovor. Što se tiče velikog i malog slova, proći ćemo rečenicu po rečenicu. Dakle, sjetite se da se imena pokrajina pišu prva riječ velikim slovom, a ostale malim, ali da to ne vrijedi za zemljopisna imena koja su ime dobila zbog etničke, gospodarske, kulturološke ili političke osobitosti. Dakle, srednji Jadran piše se srednji malim, a Jadran velikim, isto tako se pišu zapadna Europa i gornja Posavina. Ali ako imate neku pokrajinu, onda se prva riječ piše velikim, ostale malim. Ako izbacite tu prvu riječ, onda drugu morate pisati velikim slovom, poput Zagorje. Ili recimo ako imate Dalmatinsku Zagoru, izbacite Dalmatinsku, Zagora se mora pisati velikim slovom. Daleki istok i bliski istok se pišu ovako i to zapamtite jer te riječi također vole sastavljači mature. Ukoliko imate riječ, višeriječno ime neke pokrajine, ako to višeriječno ime podrazumijeva, ima u sebi riječ koja je već samostalno ime, kao što je u primjeru Bosanska Posavina. Posavina već samostalno ime jer označava dio uz rijeku Savu, onda se obje riječi pišu velikim slovom. Posavina zato što je samostalno ime, a Bosanska jer je prva riječ u imenu te pokrajine. Postoje također imenice koje označavaju
kraj uz neki grad, poput Požeštine ili Đakovštine. Tu se nemate da se zbuniti ako vas pitaju za muzej Đakovštine. Dakle, Đakovština se mora pisati velikim jer je već samostalno ime, kao što je Posavina samostalno ime, a muzej se mora pisati velikim jer je to prva riječ u imenu tog muzeja. Dakle, srednji Jadran je krivo. Što se tiče druge rečenice, Romula Augustul je vlastito ime i mora se pisati velikim slovom. Sva se vlastita imena skupa s nadimcima, brojevima ili priložnim izrazima pišu velikim slovom, osim prijedloga i veznika. U slučaju da unutar imena imate titulu poput Ivan plemeniti zajec, ta se titula piše malim slovom i uglavnom se piše ovakvom kraticom. Ali ako to nije titula, nego recimo plemeniti ili veličanstveni ili velika ili slično, ako to nije titula nego nadimak, onda se piše velikim slovom. Znate kako se piše Sulejman prvi veličanstveni ili Katarina velika, sve velikim. Što se tiče imena domorodaca, tu se također piše sve velikim. Dakle, najčešći primjer za to je bik koji sjedi, ali sastavljači mature mogu izmisliti neko svoje ime, poput sova koja razbari drvo. I to bi se, nemojte se dati zbuniti, to se isto sve piše velikim, jer se vidi da se odnosi na neko indijansko ime. Dakle, Romulo Augustul je točno. I također, što se tiče imena država i carstva, bilo da postoje danas ili su postojala nekad, sve se riječi pišu velikim slovom, osim prijedloga i veznika. Znači da je Zapadno-rimsko carstvo točno napisano. Dio povijesti koji nema točnu godinu početka i kraja piše se malim slovom. Dakle, Antika se piše malim slovom, također i Hrvatsko narodno proljeće, Hladni rat i Križarski ratovi. Ali ako pričate o prvom, drugom, trećem ili već nekom križarskom ratu koji ima točnu godinu početka i kraja, onda se prva riječ piše velikim. Isto se tako piše prvi i drugi svjetski rat, ali vjerujem da to znate. Pridjevi sveti i blaženi, kao i njihove kratice, te imenice svetac i blaženik pišu se malim slovom. Dakle, sveti Augustin je dobro napisana. Općenito se te svetačka imena pišu velikim slovom, osim ako ime podrazumijeva više članova, tad se prva riječ piše velikim slovom, a ostale malim. U književnim dijelima prva se riječ piše velikim, a ostale malim, osim ako nisu vlastito ime, pa je riječ ispovijesti dobro napisana. Što se tiče građevnih objekata u kojima se služe vjerski obredi, ako se misli na građevni objekt, onda se ta riječ piše malim slovom, a ako se misli na crkvu kao zajednicu, onda se piše velikim slovom. Kad se radi o višeriječnim imenima vjerskih zajednica, prva se riječ piše velikim, a ostale malim, osim ako su i same ime. Na primjer, Katolička crkva i Anglikanska crkva, sve se piše velikim jer su katolička i anglikanska prva riječ u imenu te zajednice, a crkva se mora pisati velikim slovom jer je to samostalno ime, kao što smo rekli kod Posavine i Đakovštine. Kad vas ipak traže da izbacite tu imenicu za građevni objekt, onda znate da se ostatak imena piše velikim slovom. Dakle, primjerice, bio sam na misi u Svetom Petru. Sveti biste pisali velikim jer je to prva riječ u imenu tog objekta nakon što izbacite baziliku, a Petar se piše velikim jer je vlastito ime. Postoje neke crkve koje su nazvane ili prema blagdanu ili prema nekom činu. Ako su nazvane prema blagdanu, onda se pišu velikim slovom. Dakle, Uzvišenje Svetog križa, Uzvišenje se piše velikim jer je blagdan. Sveti križ je simbol
i on se mora pisati velikim slovom, to ste vidjeli na prethodnom slajdu. I recimo crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije u Remetama, ako se misli na čin Uznesenja, onda se piše malim slovom. Ti primjeri su teži i oni vam neće doći na maturi, tako da se ne brinite. Ako će vam nešto doći od svetačkih imena na maturi, doći će vam neki lagani primjer ili eventualno ovo sa crkvom Svetog Marka. Dakle, sad znamo da je B točan odgovor. Što se tiče glasovnih promjena, ovdje ćemo najprije ponoviti što je paletalizacija. Dakle, to je glasovna promjena koja je glasovi KG, H, C i Z ispred E, a ponekad i I prelaze u Č, Ž, Š. Što se tiče glagola, tu postoji jednostavno pravilo. Ako u trećem licu množine prezenta nema glasovne promjene, onda je u tom glagolu provedena paletalizacija. Zapamtite da je jotacija jača promjena od paletalizacije, dakle je jotacija je jača i nećete imati problema s pamćenjem ovog pravila. Sad pogledamo treće lice množine prezenta ovih glagola. Vidimo da u svima ima glasovne promjene osim u zadnjem glagolu, stoga je odgovor D točan. Dakle, tu je u prvom licu nine provedena paletalizacija. Ovdje ćemo najprije ponoviti jotaciju. Pretpostavljam da se sjećate da glasovi kada se spoje s J prelaze u svoje parnjake. Najprije se sjetite od koje riječi nastala riječ, kako je nastala riječ hrašće. Dakle, prvo smo imali imenicu hrast i dodali smo je nastavak za zbirnu imenicu je. T i J su došli u opreku i dogodila se jotacija, nastalo je hrastje. Sada znate da nakon toga se š promijenilo u š i to se dogodilo ispred ć, što znači da automatski možete eliminirati paletalizaciju i sibilarizaciju, jer to nisu promjene koje uključuju glas ć, to jest da se nešto događa ispred glasa ć. Ostaje vam jednačenje po mjestu tvorbe, jednačenje po zvučnosti. Što se tiče jednačenja po zvučnosti, morate zapamtiti ovu tablicu i zapamtiti da se prvi glas mijenja da bi bio kao drugi. U ovoj riječi hrastje imamo s i ć. To su oba ta glasa su bezvučna, stoga se nije dogodilo jednačenje po zvučnosti, već jednačenje po mjestu tvorbe. I to je glasovna promjena u kojoj s, z, h i n također prelaze u svoje parnjake. Dakle, na kraju imamo riječ hrašće i A je točan odgovor. Sad nešto malo o naglascima. Ovdje vidite koji znak pripada kojem naglasku i sjetite se da postoji nešto što se zove zanaglasna dužina. Pravila o naglascima zapamtite jer vam mogu pomoći. Dakle, jednosložne riječi mogu imati samo silazne naglaske, pa automatski eliminirate odgovore A i B. Višesložne riječi na prvom slogu mogu imati bilo koji naglasak, to vam pravilo vjerojatno i ne pomaže. Trosložne i višesložne riječi na srednjem slogu mogu imati samo uzlazne naglaske i na posljednjem slogu ne može stajati naglasak, već samo zanaglasna dužina. Zanaglasna dužina bi se trebala pisati u genitiv množine onih riječi čiji je genitiv množine isti kao genitiv jednine. Dakle, ako kažemo da je ostao bez jednog prijatelja, onda ne stavljamo zanaglasnu dužinu, ali ako želimo reći da je ostao bez više njih, onda moramo staviti zanaglasnu dužinu, dakle na zadnji slog. Ta zanaglasna dužina se većinom
ne koristi i ne vjerujem da će vas tražiti na maturi da ju napišete. Dakle, ostali su vam odgovori C i D, izgovorite ih u sebi ili potiho na glas i onda ćete čuti da se mrak naglašava dugosilazno, dakle C je točan odgovor. To je to što se tiče prvog dijela. Hvala i doviđenja.